Pozdrav svima! Na testiranje sam dobila nešto fantastično. Dark 30 Defiance 640 ETZ termalnu kameru. Sustav koji je primarno namijenjen montaži na vozilo i omogućuje potpuno drukčiji način promatranja terena, posebice noću. Radi se o PTZ sustavu, što znači pan, tilt i zoom. Kamera se može okretati 360 stupnjeva, odnosno omogućuje puni krug nadzora, a ima i vertikalno okretanje. To omogućuje pokrivanje cijelog područja bez mrtvih kutova. Kamera ima germanijsku leć od 30 mm uz digitalni zoom od 1 do 8 puta, a detekcija ide i preko 1000 metara ovisno o uvjetima. Sam sustav se montira vrlo jednostavno. Ovdje imamo više mogućnosti pričvršćivanja. Može se pričvrstiti direktno svicima, magnetima koje sam ja stavila i vakumski. Onda imamo samu kameru, smjer gdje se umeće, znači na kojem mora stajati. Nakon toga se spaja HDMI kabel koji prenosi sliku na ekran i napajanje za kameru i ekran posebno. Kamera i ekran se mogu direktno spojiti na vozilo preko razdjelnika ili instalacije u kabini. I nakon toga sustav je spreman za rad i može se kontrolirati daljinski ili putem mobilne aplikacije. Sada montiram kameru, odnosno bazu na vozilo. I montiram ekran koji se najčešće postavlja unutar vozila, primjerice na retrovizor ili na nosač, tako da vozač ili suvozač imaju stalni pregled. I krećemo, slijedi test na terenu. Odmah prvi dojam je bio fantastičan, na ekranu kao da je dan. A još nismo krenuli u šumu, već nas je dočekalo iznenađenje. Iako bi se rado još malo divili ovom jelenu, vrijeme je za pregled terena. Već na prvu i kroz vegetaciju životinje se ističu iz pozadine. Ovo daje vrijednost za lovišta gdje je potrebno pojačati kontrolu. Zahvaljujući brzoj detekciji i mogućnosti pretraživanja većih površina, puno se učinkovitije uočava kretanje divljači čak i u uvjetima smanjene vidljivosti, bilo magla, bilo kiša. Ovakva tehnologija daje stvarnu prednost u lovištima gdje je potrebno pojačati kontrolu, primjerice kod čagljeva, brža detekcija, bolja preglednost i potpuna kontrola terena. I za kraj, evo jedne snimke krda u kretanju gdje dolazi do izražaja širina pregleda.